Jesenski sajmo je ove godine otvoriti vrata posjetiteljima od 14. rujna do 18. rujna 2011. godine, no ove godine u nešto drugačijem izdanju. Naime, sajmovi će se održati u dva različita segmenta. Prvi je kolektivne izložbe stranih zemalja, mistik i široka potrošnja koji su namijenjeni isključivo širokoj publici. Drugi je Zagrebački poslovni tjedan od 27. do 30. rujna 2011. godine namijenjen isključivo poslovnoj publici. Zemlja partner na kolektivnim izložbama stranih zemalja je Poljska, koja će predstaviti svoje gospodarske, kulturne, etnografske i gastronomske specifičnosti. Zamislili smo to u obliku naše nacionalne izložbe. Nacionalna izložba koja bi obuhvaćala široku predstavu poljskog gospodarstva. Jesenske sajmove će otvoriti predsjednik Republike Hrvatske dr. Ivo Josipović, koji daje punu podršku prijateljskoj suradnji i gospodarskom povezivanju Poljske i Hrvatske. Na jesenskom sajmu imat ćete prilike sudjelovati na drugom međunarodnom sajmu alternative zdravog života i graničnih područja znanosti. Mistik će najširoj domaćoj i stranoj javnosti prezentirati program izlaganja pod motom Živjeti bez predrasuda. Sadržaj i događanja kojima ovogodišnji Mistik opravdava regionalni vodeći status i ističe međunarodni značaj projekta zasniva se na promociji zdravog života, tematskom okupljanju izlagača iz cijele regije, odličnoj sajamskoj organizaciji i kontinuiranom programu edukacije. Program će se baviti i stručnim temama sa poznatim predavačima, novitetima, podršci znanstvenih institucija, sve to u cilju postizanja optimalnog načina života. Isto tako smo organizirali ove godine u suradnji sa Zagrebačkim velesajmom 9. Hrvatski kongres o suradnji klasične i nekonvencionalne medicine. I napomenuo bi da je to znači znanstveno-stručni simpozij na kojem sudjeluju predavači iz čak 9 zemalja iz regije. 4 sveučilišta su dali svoje predavače. Izložbeni prostor Mystic sajma prepunjen noviteta kao što je urbanizam paviljona po Feng Shui metodi uređen u suradnju sa otvorenim učilištem Biovizija. Energetski labirint od bunde već i u osnovu čine elementi labirinta ljubavi i stvaralaštva okruženi elementima labirinta mudrosti, vrt dobrih misli te mini ekotržnica. Sajam će otvoriti popularne teme poput misterija Atlantide, opsjednutosti i egzorcizma. Najavljena je tehnologija za novo doba, žezlo, kao snažna tehnologija samorazvoja koja će prvi put predstaviti javnosti upravo na sajmu Mystic. Tematski sajam ima koncept programski koncept, znači koji se odnosi na nekonvencionalnu medicinu, prirodnu, duhovnu i energetsku. Zatim drugo područje je zdrava hrana i prirodni stilovi života i granična područja znanosti koje obrađujemo u stručnom segmentu. Ove godine dotakli smo i dvije nove teme koje se odnose na alternativne izvore energije i prijevozna sredstva na alternativni pogon i u tom dijelu održat će se seminar u suradnji sa udrugom Green Energo. Temeljna poruka sajma Mystic je uvijek postoji alternativa, samo ju treba prepoznati, prihvatiti bez predrasuda i primijeniti. Stoga ne propustite ovogodišnji jesenski sajam i Mystic sajam jer vas očekuje pregršt noviteta i iznenađenja. Dragi gledatelji, evo nas ponovno u emisiji Svakodnevica. Sa mnom su sada tri gosta, gospodin Mladen Staroveški, gospodin Bruno Novak i gospođa Gordana Hekić. Dobro nam došli. Hvala lijepa. Danas ćemo govoriti malo o sajmu Mystic koji se sutra otvara. Pa evo, gospodine Staroveški, možete li nam nešto reći više o tome? Pa znate šta, ja, tako ste lijepi ovaj prilog napravili da jednostavno nemamo više šta za reći, osim da je danas zadnji dan priprema, da je u paviljonu 6 košnica. Da je toliko izlagača, toliko sadržaja, toliko noviteta. Najrađe bih prepustio riječ našim gostima sa Agronomskog fakulteta koji su također i naši izlagači i koji sudjeluju u našem stručnom programu, koji nas prate evo i drugu godinu za redom kako organiziramo taj sajam. S nama je, kao što ste rekli, profesor Bruno Novak i magistra Hegić. Pa kome ćemo prvo dati riječ? Pa evo, gospodinu Novaku može. Šeću ćemo na kraju ostaviti. Da, normalno. Kao što je rečeno, imamo nove kulture i to su nove kulture. Masa ljudi ne poznaje, sami ste vidjeli da ne znam o čem se radi. Zato treba svakako doći tamo i vidjeti na licu mjesta čem se radi. Tu imamo recimo steviju, batat, jam, divlji krastavac i tako dalje. To su ovak čudna malo imena. Neka su prevedena s engleskog, neka su napravljene iz zbenice su kod nas. U svakom slučaju radi se o kulturama koje se po svijetu već uzgajaju dugi niz godina,
ali je činjenica to da su to vrlo ljekovite kulture, znači možemo reći kao funkcionalna hrana. Nije samo da to možete pojesti, možete normalno pojesti, ali da ima i ljekovito djelovanje. Pa upravo sam ja tu ovako malo htio pokazati, pred nama su i stevija, divlji krastavac, batat, jam i stevija u prahu. Što je stevija, sad o svakoj biljci nemamo vremena pričati, ali samo ću kratko reći da se jednoj biljci, evo i koje je kolegica stavila tu u svoje kreme, koje će ona još malo više opisati, koja je fenomenalni zaslađivač između svega ostalog. Znači, možemo se riješiti svih šećera ili ovih nekih sličnih neprirodnih sladila. Imamo prirodno sladilo koje je fantastično, možete ga koristiti u obliku čaja, kao ovi mali listići koji su tu, ili naprosto samljevena stevija koja se može koristiti kao prah. Jel? Znači, to je jedna stvar. Batat, kao recimo jedna kultura koja vam liči na krumpir u jednom trenutku, ona je sweet potato zovu vani, međutim, ako tako kažemo, i svi će misliti da se radi o nekom slatkom krumpiru, ali on uopće ne spada u krumpire. Kratko rečeno, jedna izuzetna kalorična ishrana i ono sva četiri ove koje sam nabrojao je izuzetno značajna riječ da su za dijabetičare. Znači, svi oni koji imaju određenog problema sa visokom glukozom mogu na taj način spuštati svoju glukozu, a pritom se ujedno fino hraniti i ovo čistiti organizam. Kad sam kod čišćenja organizma, ovaj divlji krastavac, Cyclanthera pedata se latinski zove, oni ga vani koriste dosta često kao detoksikator. Znači, kad to pojedete, malo se očistite žile od svih ovih tvari koje smo nakupili tokom godina i svakodnevne ishrane, jel? Znači, on je upijač masti, to čak vani manekeni koriste da bi ostali fino glatki u liniji. Prema tome, vidite, ima puno tu stvari, ja nisam spomenuo, naprosto neke od kultura vrlo brzo će doći u širu primjenu, ali sad je to krasno mjesto baš na mistiku, da se to malo vidi, da ne bude mistično više, da ljudi to malo upoznaju, da ih naučimo i onda idemo dalje. Evo. Hvala. Gospođo Hegić, kakve su to kreme? Možete li nas malo više uputiti? Pa to su zapravo kreme koje ujedinjuju ta ljekovita svojstva pčelinjih proizvoda, znači med, pčelinji vosak i ekstrakt lista stevije, koji osim što služi kao zaslađivač, služi i za zapravo jačanje imuniteta kože na jedan prirodan način. Te kreme nemaju mirisa, ali interesantno imaju okus. Ova hidratantna krema je slatka kada ju probate jesti, upravo iz razloga što je unutra ovaj list zelene stevije koji je dosta sladak. Da ne bi ljudi dobili krivu predodžbu, ta krema nije ljepljiva, nema svojstva kao šećer. Ona zadržava vlagu u koži, ima izrazito hidratantna svojstva, tri puta više od glicerina koji se inače koristi u kozmetici upravo za ovaj hidratiziranje kože. Melem s ekstraktom lista zelene stevije je melem koji se može koristiti za ispucale usne, za zimsko vrijeme, za osjetljivu kožu koja je tanka, koja je sklona pucanju kapilara i zapravo za oštećenja kože koja su dublja i gdje je koži potrebna masnija njega. A kakve su ovo kape? Što možemo sad tu vidjeti? To su isto propolis kapi sa stevijom. Kod njih je interesantno što su one posebno pogodne za dijabetičare, jer zapravo stevija stimulira rad gušterače i na taj način se zapravo regulira lučenje inzulina. I one se, propolis inače uzima, bilo da je otopljen na šećeru ili na žličici meda, upravo zato što nije sladak, a ovaj problem slatkoće propolisa bez dodatka šećera ili meda se riješio dodavanjem stevije. Znači, ove propolis kapi su slatke, mogu se ili direktno na žličicu potapati u ustima ili staviti u čaj. One služe i kao zaslađivač i kao nešto što pomaže regeneraciju organizma, jača imunitet i svakako je dobro. Obzirom da se radi na prirodnoj bazi, pogodno i za djecu. Pogodno je i za djecu i iznad godine dana starosti, konkretno ove propolis kapi, jer je to alkoholna otopina propolisa. A kreme su apsolutno pogodne za djecu jer nemaju niti konzervansa, niti umjetnih mirisa, punila, boja, niti ništa. Pa, pretpostavljam da nemamo puno vremena. Htio bih naglasiti jednu stvar. U ovom tjednu, kao što kažu kolege, i u ovom mjesecu se u gradu Zagrebu održava stvarno veliki broj vrlo kvalitetnih događanja, pogotovo u ovom tjednu kada u srijedu mi krećemo sa jesenskim sajmovima, krećemo sa Mistikom.
Preko puta nas je Rujan Fest i Bundek, evo Hanžek je tu, ali ipak mislim sutra je srijeda, najvažniji događaj cijele srijede je u 20:40 sati na Maksimirskom stadionu Dinamo i Real. Zašto to kažem? Gledajte, zašto je sutra potrebno, baš sutra potrebno doći na sajam Mystic? Labirint koji smo složili, energetski labirint, ono kako ste napomenuli, ljubav i stvaralaštvo okruženo mudrošću. Pozivam ovim putem i nogometaše Dinama, i upravu Dinama, i sve navijače koji Dinama i koji to nisu. Neka dođu, neka prođu kroz taj labirint, neka sve svoje misli, sve svoje dobre želje usredotoče na povoljan rezultat Dinama sa Realom, možda pomogne u cijeloj toj. Nemamo šta izgubiti, a možemo jako puno pomoći. Ti labirinti imaju inače svoju energiju, imaju svoju inteligenciju, imaju svoju mudrost, imaju jednom riječju svoju moć. A imamo također u ovih ostala 4 dana sijaset događanja i u samom prostoru i na samim predavanjima. Napomenut ću kongres o suradnji klasične i nekonvencionalne medicine koji ide od petka do nedjelje, gdje je već sad praktično akreditirano gotovo sva mjesta koja imamo na raspolaganju u kongresnom centru, i jedno glazbeno scensko događanje takozvano pod nazivom Dobro dolazi, koncert gongova i etno instrumenata u petak u 20 sati u našoj kongresnoj dvorani, traje do pola 10. Nakon toga imamo jedno sat i pol vremena pauze dok se razmjesti cijeli prostor, i u 11 navečer do 6:30 ujutro krećemo sa takozvanom gong puđom. To je zvukoterapija gongovima, traje 7:30 sati, održava se noću, posvećena je dobrom u svijetu. Dakle, to će biti cjelodnevne aktivnosti stalno. Ne samo cjelodnevno, nego i cjelonoćno. Evo, očito vidite. U subotu također radimo do 22 sata. Završavamo sa tim koncertom. Kao što ste rekli, nedjelja je jedan specifičan dan uvijek i na jesenskim sajmovima, isto tako i na Mystiku. Tema predavanja je opsjednutost, koja je sve prisutna pojava. Pričat će se iz različitih kutova. Imamo talijanskog svećenika katoličkog koji će pričati, imamo muslimanskog teologa koji dolazi i stručan pristup tome. Nakon toga dolazi nam Damanhur sa porukama i slikama s Atlantide, doslovce tako. Cijelu priču završavamo, cijeli Mystic završavamo upravo sa tim žezlima. Jedan novi alat za novo razdoblje pred nama koje je što se tiče zdravlja ljudi. Da ne bi bilo sve tako mistično, evo tu su kolege sa Agronomskog fakulteta, a isto tako moram reći da prvi dan kongresa o suradnji klasične i nekonvencionalne medicine na sajam dolazi 15 vrhunskih doktora, vrhunskih znanstvenika u području medicine koji žele pričati i o alternativnoj strani. Isto tako, znam da moramo završiti, da smo blizu kraja. Još samo da naglasim, idemo i u još jedno područje, to je alternativni izvori energije i prijevozna sredstva na alternativni pogon, ali to kad se vidimo na sajmu. Hvala vam na gostovanju. Dragi gledatelji, vama možemo preporučiti samo da posjetite sajam Mystic. Hvala vam što ste bili uz još jednu svakodnevicu i ostavite dalje uz Jabuku TV. Doviđenja.